Započeli smo s nogometom, s nogometom ćemo i završiti. U Livnu je nogometni klub Troglav pobjedio Kruševo u derbiju ekipa s vrha ljestvice druge lige federacije skupina Jug. Pogled na tablicu druge lige federacije skupine Jug prije početka dvoboja sugerirao nam je da će četvrti Troglav i vodeće Kruševo priuštiti gledateljima zanimljivu nogometnu predstavu, a tako je i bilo. Prvo poluvrijeme pripalo je potpunosti gostujućoj ekipi koja je gospodarila terenom i tu nadmoć potvrdila i pogotkom Čule za 0-1 u 18. minuti. Iako su imali prilika za povećanje vodstva, nogometaši Kruševa ostaju samo na jednom pogotku u prvom poluvremenu. Ne znamo što su treneri ekipa rekli svojim igračima na poluvremenu, ali na teren izlaze potpuno druge ekipe. Troglav preuzima igru i golom Brešića na asistenciju Vrgoča u 49. minuti poravnava rezultat na 1-1. Bolju igru Troglav napaćuje brzo i sa drugim pogotkom. Preokret je u režiji napadača Kurbaše koji spretno posprema odbijanac u mrežu Kruševa. Odličnu igru i titulu igrača utakmice potvrđuje solo prodorom kapetan Livnjaka Denis Križan golom za 3-1. Gosti se ipak vraćaju u igru još jednim sretnim, spretnim golom na ovoj utakmici. Strijelac je ponovno Čule. Odličnu priliku u zadnjim trenucima imali su gosti za izjednačenje, ali nebeski skok igrača Kruševa nije nagrađen golom u mreži Troglava. Prvo poluvrijeme nismo izgledali baš dobro. Kruševo je izgledalo ozbiljnije, onako organiziranije. A mi smo... Što stalno ponavlja mladi, imali smo danas 8 igrača ispod 21 godine u zapisniku i onda nisu baš odgovorili na početku. Mučili smo se, čak smo dobro i prošli prvo poluvrijeme, ali drugo poluvrijeme smo se dogovorili u stačionici, motivirani, izašli i na kraju zabili 3 gola i mogli smo zabiti još koji. Gostujući trenera ni ostatak ekipe nisu bili raspoloženi za izjave. Razloge ne znamo. U idućem kolu u Livnu se igra livenski derbi Kamešnica-Troglav. Je derbi, evo malo ćemo se odmoriti ova 2-3 dana i onda od utorka krećemo pripremu za protiv Kamešnice. Ovo je Troglav onaj kakvog ja želim. Stvarno od ove mladosti ovakve danas, koja želi, koja hoće, koja može i koja će rasti iz utakmice u utakmicu, mislim da ćemo dočekati u nedjelju na pravi način utakmicu protiv Kamešnice. Nakon 15. kola redoslijed na tablici druge lige federacije skupina Jug se ponovno promijenio. Vodeći su Višići sa 30 bodova, na drugom mjestu je Sloga Gornji Vakuf Uskoplje sa 29, treći je Troglav sa 28, a četvrti i peti su Klis i Kruševo sa 27 bodova. Na začelju su Grude sa 9 bodova.